Udruga Mara Altrui je osnovana prije 10 godina. Osnovala sam je nakon jednog šutinga gdje sam šminkala jednu mladu djevojku koja je tada bila u fazi liječenja kemoterapijom i u stvari njezin doživljaj sebe nakon šminkanja me jako me dotaknuo, odnosno zapravo mi je ta djevojka bila inspiracija da osnujem udrugu, jer svaki put kada bih vidjela neku osobu koja ima maramu na glavi ili nema kosu, jednostavno sam u sebi osjetila želju da joj priđem, da joj se obratim i evo jednostavno da im pomognem iscrtavanjem obrva, koje je zapravo jako, jako važno u fazama liječenja, jer zapravo zbog kemoterapije žene izgube kosu i obrve i trepavice i onda im mi tretmanom mikropigmentacije vratimo njihove obrve, zapravo olakšamo im taj cijeli proces da ne moraju svako jutro kada se ustanu prvu stvar koju trebaju napraviti nacrtati obrve. I u stvari u proteklih 10 godina udruga je egzistirala na način da su klijenti dolazili, mi smo im poklanjali tretmane i evo jednostavno prošle godine smo odlučili pojačati našu vidljivost, informirati javnost o mogućnostima tretmana koji su neophodni, odnosno koji zapravo emocionalno podižu ženu u fazama liječenja, a to je iscrtavanje obrva u fazama kemoterapije i iscrtavanje areola i bradavica nakon radikalnih mastektomija. Što bi značilo da žena ukoliko ima karcinom dojke, dojka kada se kirurški odstrani, onda normalno kirurzi i specijalisti rekonstruktivne kirurgije vrate dojku, međutim u većini slučajeva žene nemaju areolu i bradavicu i onda smo mi tu da im zapravo napravimo trodimenzionalnu tetovažu koja zapravo izgleda jako, jako realistično. Većina ljudi zapravo ne zna da to postoji. U stvari smo mi jedini studio koji zapravo u Hrvatskoj radi iscrtavanje areola i bradavica i to jednostavno želimo raditi kroz humanitarni rad, znači poklanjamo ženama taj tretman. Otprilike okvirno vrijeme za jednu areolu nam, ajmo reći, traje oko sat i pol, nekad i 2,5 sata, ovisi kakvi ožiljci su na mjestu gdje iscrtavamo areolu. I ono što želimo zapravo kroz cijelu ovu godinu, kroz našu kampanju, želimo pokušati omogućiti ženama da HZZO suportira da svaka žena ima apsolutno pravo, odnosno ako to želi, da joj se omogući iscrtavanje areola i bradavica. Kampanja je pripremljena za ovu godinu, 2024. Međutim, krenuli smo već u 12. mjesecu. Imali smo aktivaciju na Zračnoj luci Zagreb i na Cvjetnom trgu u kafebaru Cvjetni, gdje smo imali prodaju artikala udruge, a to su majice i hudice sa zapravo motivom srca koje asocira na mjesto srca kao pokretač svega i u stvari na mjesto gdje možemo započeti samo pregled dojke. I tu smo nekako samim dizajnom i loga i samim dizajnom artikala koje smo napravili, jednostavno smo se htjeli fokusirati na mlađu populaciju, što bi značilo da podsjetimo mlade djevojke da uz sve ono što čine za svoj izgled, uljepšavanje, prate modu, prate make-up scenu, da jednostavno im isto tako odvratimo fokus, odnosno stavimo fokus na to da je samo pregled jako važan i da je u stvari rana dijagnostika ključna za sam proces, odnosno rezultat liječenja. Tako da, evo, jednostavno smo htjeli potaknuti mlade žene na samo pregled i da to bude njihov, ajmo reći, dio nekakve rutine koju obavljaju barem jednom u 3 mjeseca. Evo, mislim da je to nešto što bi trebale usvojiti, apsolutno. Pa u stvari, kad čovjek krene u nešto gdje si zapravo inspiracija svojim radom drugima, inspiracija možemo biti kroz rad kojim smo nešto ostvarili. Ajmo reći nekakve uspjehe koji se kategoriziraju u današnje vrijeme da su uspjesi. Humanitarni rad je nešto što mene oduvijek zanima i zapravo ono što sam primijetila u zadnjih nekoliko tjedana je da se javljaju mlade djevojke koje žele volontirati u udruzi. I mislim da je to jedna
prekrasna inicijativa i jedna velika inspiracija da te mlade djevojke žele odvojiti svoje vrijeme da bi se bavile humanitarnim radom. A samim time one svoj fokus stavljaju na žene koje su oboljele od karcinoma. I radionica šminkanja koje ćemo organizirati, sljedeća radionica šminkanja je 5.2. zapravo radionica ljepote za žene oboljele od raka. Te djevojke žele biti dio te priče i na takvim radionicama će susresti mlađe ili zrelije žene koje su u procesu liječenja karcinoma dojke i mislim da će im to biti jedan veliki poticaj da se pregledavaju, a isto tako da kroz svoje društvene mreže u svojim krugovima gdje one zapravo jesu, da šire tu informaciju kako su bile dio jednog projekta i kako taj projekt zapravo upućuje mlade djevojke i žene na samo pregled dojke. Evo, mislim da je u tom smislu priča jako inspirativna, odnosno cijeli projekt je jako inspirativan. Mislim da priča oko karcinoma dojke, općenito oko bolesti, uvijek ima nekakvu konotaciju težine, patnje, stresa. Tako da zapravo mislim da previše slušamo o tome. I onda to rezultira strahom od pregleda, strahom od odlaska liječniku, strahom od samopregleda. Tako da ono što sam nekako kroz iskustvo rada sa ženama koje su oboljele od karcinoma, shvatila je da zapravo ljepota nije odvojiva od žene. Bez obzira što kemoterapijom žene izgube jedan dio sebe, one osjećaju emocionalnu patnju zbog fizičkih promjena, ali mi želimo biti tu da ih skupimo, da ih okupimo i da im pokažemo da su i dalje lijepe, da one i dalje imaju svoj identitet. Želimo im biti podrška da im olakšamo. Naravno da medicina, da kirurgija, da onkolozi, da liječnici, lijekovi, farma industrija, da čine ogromne, preogromne stvari u odnosu na ono što činimo mi. Ali mi smo jedna mala točka gdje brinemo za pacijenta, ali na onoj ljudskoj razini. I reakcije oko same kampanje, reakcije oko toga što radimo, pogotovo iscrtavanja areola i bradavica, znači mi vraćamo tu dojku maksimalno u prvobitno stanje, zajedno sa kirurzima i ljudima koji se bave tom primarnom stvarnošću, a to je zdravlje žene i izlječenje. Reakcije su predivne. Evo, nama se javljaju razne firme, razni ljudi nam se javljaju da žele biti dio kampanje, da žele podržati kampanju. I mi tu trebamo podršku i medijsku i podršku u smislu da ljudi čuju i da jednostavno shvate da je ljepota važna i da je ona na neki način bitna u smislu upravo tog emocionalnog stanja žene u svim fazama njenih terapija, odnosno u svim fazama sa kojima se ona susreće kroz liječenje. Tako nam se uključila i jedna mlada umjetnica koja je nacrtala motiv velikog srca, jer srce nam je motiv kroz cijelu kampanju, jer u stvari želimo pokazati da upravo iz srca sve kreće, odnosno iz te nekakve ljudske potrebe čovjeka prema čovjeku. Tako da možda u današnje vrijeme smo se malo izgubili, možda smo pobrkali prioritete, možda smo pobrkali kako se trebamo jedni drugima nasmijati, kako bismo se trebali obratiti osobi koja boluje od karcinoma. Jer možda nekako podsvjesno svi bježimo od toga, ali činjenica je da zapravo sutra možemo mi biti u istom takvom stanju. Tako da, evo, reakcije su stvarno predivne i meni osobno je predivno da sam inspiracija, pogotovo mladim ljudima. Ljudi žele pomagati, ljudi žele biti dio lijepih priča, ali možda ne znaju kako. Nekada ne nalaze način, nekada jednostavno ne znate da li ćete podržati udrugu koja suportira djecu, koja suportira mlade, koja suportira ženu. Znači, jednostavno, ovo je ženska priča. Vrlo je bliska i djevojkama, i ženama, i zrelim gospođama. Tako da, evo, jednostavno mislim da sve to što smo napravili do sada i što planiramo napraviti čini ovaj grad boljim, čini društvo boljim i pokazuje da postoje
Postoji to srce koje jednostavno pokreće mene prema vama, vas prema nekome drugom i zapravo na taj način možemo egzistirati. Evo, na taj način možemo svi zajedno biti bolji i možemo olakšati, što je najvažnije, olakšamo nekome jedan tren, jedan dan, 3 sata, 2 sata, nebitno je. Ali u stvari, evo, naše klijentice, naše korisnice, one dođu, one prođu, one se jave i predivno je gledat zapravo tu transformaciju. Evo, na mom Instagram profilu smo stavili jednu sliku, zapravo 3 slike su u slijedu, na koje sam ja osobno dobila najviše komentara. To je jedna korisnica na kemoterapiji gdje je priključena na infuziju. Druga slika je slika iz studija gdje smo iscrtavali njene obrve. I treća slika je slika sa naše donatorske večere koja je bila u hotelu Esplanade u 10. mjesecu, gdje je ona u večernjoj haljini, gdje ima frizuru, gdje ima make-up i zapravo to je ta inspiracija. To je taj poticaj koje žene žele vidjeti. I žene koje su se susrele sa dijagnozom, ali i žene koje strahuju od dijagnoze. Pa mislim da svatko od nas u životu ima super žene, ovisno o našoj dobi i ovisno o problemu koji nas u nekom određenom trenutku pritišće. Za mene je super žena apsolutno svaka žena koja podiže svoju djecu i koja je prvo inspiracija, ona sama svojoj djeci. Super žene su apsolutno sve žene koje daju dio sebe, da li svog vremena, dio svog talenta, nekom drugom. Znači, taj netko drugi ne mora nužno biti njihovo dijete, njihova obitelj. To može biti, evo, bilo tko. Super žene su, kao i super ljudi, apsolutno svi oni koji znaju što je čovjek i što su vrline čovjekove i kako ih trebaju koristiti kroz život. Ne za sebe, nego krenuti od sebe prema drugima. I u stvari iz tih ljudskih vrlina kreću upravo te super stvari, odnosno super projekti, super ljudi. I evo, iskreno, voljela bih da svatko od nas bude nekome ta super žena. Evo.